Nakon dugo čekanja, 2021. ostaće zapamćena kao godina u kojoj je napokon dočekan početak obnove derutne zgrade željezničkog kolodvora u Osijeku. Danas je potpisan ugovor s predstavnicima odabranog izvođača radova. Realizacijom tog projekta uredit će se pročelje zgrade, interijer zgrade, peroni i nastišnice, tako da će građani Osijeka dobiti kolodvor kakav zaslužuju. Riječ je o projektu vrijednom preko 25,5 milijuna kuna, čime će se kolodvorskoj zgradi vratiti njezin izvorni oblik, a bit će i prilagođena osobama s invaliditetom. Obzirom na veliku koncentraciju ljudi i činjenicu da je zadnji puta nešto rađeno 2006. godine, Osječki kolodvor vapio je za obnovom. Zgrada željezničkog kolodvora u Osijeku svakako zaslužuje obnovu, o njoj se pričalo puno, na kraju krajeva i obećano i rečeno je da će se taj projekat i započeti i dovršiti. Evo, zahvaljujući svima nama i prvenstveno ljudima iz ministarstva i ljudima koji su osigurali sredstva i odobrili nam taj projekat, to je prijedlog tog projekta, imamo danas ovo što imamo, to je potpisivanje samog ugovora. Iako će se interijer zgrade reorganizirati i uređivati, to neće, ističu na potpisivanju, utjecati na redovno prometovanje. Predsjednik uprave HŽ Infrastrukture Ivan Kršić istaknuo je pak važna uređenja oko željezničke infrastrukture i u drugim dijelovima Slavonije. HŽ Infrastruktura uređuje i kolodvor na dionici Vinkovci-Osijek, konkretno Laslovo-Koroč. Radi ga naša firma u našem vlasništvu Pružne građevine. Vrijednost tog projekta je oko 16 milijuna kuna. Kao što znate, i na u tijeku je modernizacija dionice Vinkovci-Vukovar, vrijednost je oko 540 milijuna kuna. Važno je spomenuti da kroz projekt sufinanciran Svjetskom bankom moderniziramo na području Slavonije ukupno 9 željezničko-cestovnih prijelaza i u planu je još 11. Potpisivanju je danas nazočio i ministar mora, prometa i infrastrukture Oleg Butković, koji je podsjetio na ulaganje u prometnu infrastrukturu u Hrvatskoj vrijednoj preko 25 milijardi kuna. Od drugih projekata ovdje u Osječkoj baranjskoj županiji, naravno najveći je izgradnja 5C koridora koji ide jako dobro. Tu se provodi čitav niz drugih infrastrukturnih projekata u cestovnu infrastrukturu, od obilaznice Belog Manastira koja se gradi, do naravno obilaznice Petrijevaca koja je gotova, a dva velika projekta koja se sada su zapravo u početku i potpisu ugovora, odnosno trebali bi vrlo brzo početi radovi, to je obnova državne ceste DC2 između naselja Normanci i ukupne duljine negdje oko 18 km i Nemetin-Aljmaš. Radovi bi na Osječkom željezničkom kolodvoru trebali započeti uskoro, kroz 2 mjeseca, a obnova mora biti dovršena u roku od 24 mjeseca od uvođenja izvođača u posao.